naravno još pokoji novi vrt, a očekuju i nove volontere. Obilazeći Zadarski arhipelag, predsjednik Ivo Josipović posjetio je i Veliš. Za otočno mjesto s 300-tinjak stalnih stanovnika dolazak predsjednika bio je događaj za pamćenje. Cijelo mjesto sjatilo se na rivu. Pozdrav novoizabranog Iškog kralja i pjesma za dobrodošlicu. Rodilo ti žito i pšenica. Pjevalo se i u mjesnoj crkvi. Predsjednik je bio pokrovitelj predstavljanja monografije o glagoljaškom crkvenom pjevanju koje se na Velome Ižu stoljećima očuvalo. Svaki je napjev jedan povijesni, glazbeni i kulturni dokumenat koji nadilazi naš lokalni okvir i ulazi u nacionalnu te europsku i svjetsku kulturnu baštinu. Podsjeća na naše korijene, na našu povijest, ali nam na neki način i ukazuje na budućnost. Narod koji ne poštuje i ne poznaje svoju povijest nema ni svoju budućnost. Mi srećom nismo takvi, istaknuo je predsjednik, a potvrdili i Veloižani pjesmom i starim zanatima te bogatom zbirkom keramike poznatih iških lopiža. Danima su se pripremali jer prvi put u povijesti posjetio ih je predsjednik. Znate šta, predsjednik i ponanje. Nemamo riječi. Povijesni dan na Velom Ižu pamtit će i najmlađi. Slikao si se s predsjednikom? Da. I? Kakav je osjećaj? Pa, uzbuđujući. Što kažeš, kakav je? Dobar je. Prepričavat će njih 15-ak koliko će ih na jesen u školske klupe još dugo ovaj događaj, a oni malo stariji živjeti u nadi da će bolje sutra stići i na njihov mali škoj. Dragulj srednjovjekovne spomeničke baštine na tlu Slavonije ostati su Požeškog zbornog kaptola Svetog Petra. Na njegovoj obnovi